dva zakona iste pravne snage koje propisuju različita pravila. Povjerenstvo je od 2013. godine pa nadalje dalo prednost zakonu koji kaže da gradonačelnik, općinski načelnik, župan ima pravo imenovanja pojedinih tijela u trgovačkim društvima. O tome je povjerenstvo obavještavalo Hrvatski sabor u izvješćima koje su se podnosila svake godine, ta izvješća je sabor prihvaćao. Dakle, u svih 576 jedinica lokalne regionalne samouprave, kroz dva ciklusa lokalnih izbora, 2013. 2017. princip je bio isti i nikome nije bio sporan. Štoviše, povjerenstvo 2017. godine uputilo prijedlog, službeno ga dostavilo vladi, da se taj članak koji je sada sporan briše iz zakona. Nakon prvog kruga lokalnih izbora 2021. godine, dakle ovih sada, kada je već bio poznat sastav pojedinih gradskih, općinskih vijeća i županijskih skupština, povjerenstvo je donijelo smjernicu i uputu kojim potpuno suprotno tumači odredbe zakona i zauzima dijametralno suprotan stav i to im je sada temelj za pokretanje postupka protiv Tomislava Tomaševića i to po službenoj dužnosti. Ono što smatram zabrinjavajućim i to ozbiljno zabrinjavajućim nije samo činjenica da se nakon 7 godina dosljedne, konzistentne i nesporne prakse sada odjedanput zauzima potpuno drugačije tumačenje zakona. Sporno mi je to što je i novi saziv povjerenstva prihvatio taj prijedlog da se članak 15 briše iz zakona i nakon što je donio ovu apsurdnu smjernicu i uputu, svega 5 dana kasnije podnosi izvještaj Hrvatskom saboru u radu za prošlu godinu, koji je sada dostupan i na web stranici Hrvatskog sabora, pa se svi može provjeriti ovo što sada pričam. Na stranici 7 tog novog podnesenog izvješća povjerenstvo ponavlja i ranije već zauzeti i stav i prijedlog da se taj članak 15 zakona briše. Dakle, iz tih razloga smatram da se ovdje radi o političkom instrumentaliziranju povjerenstva, očito od strane vladajućih, u cilju sprečavanja promjena koje građani žele. Kada bi se u praksi implementiralo to što sada povjerenstvo novim stavom želi postići, to bi dovelo do blokade ili usporavanja upravljanja u brojnim jedinicama lokalne i područne samouprave i to bi za sustav bilo štetno.